Sad. Dobar dan svima, ja sam predstavnica tvrtke LKDOO Petra Novosel iz poslovnog odjela administracije. Ovo su moje kolegice Anja Pajdak iz odjela nabave sa skladištem i Lea Špiranec iz odjela financije i računovodstvo. Naša tvrtka bavi se prodajom električnih vozila, a naš slogan je biti u korak s vremenom, znači kupovati kod nas. Cilj ove prezentacije je pružiti vam informacije o našoj tvrtci, o našoj viziji, misiji i asortimanu. I u sklopu projekta Agenda 2030. naš cilj održivog razvoja je svijet bez gladi. Naša tvrtka osnovana je 2020. godine u strukovnoj školi u Virovitici sa sjedištem u Vukovarska cesta 1. Ovdje se nalaze naši podaci koji su pisani u sudski registar i podaci za kontakt. Tvrtka je registrirana na portalu vježbeničkih tvrtki. Trenutno imamo zaposleno 8 djelatnika, raspoređenih u 4 poslovna odjela, a menadžer nam je Matija Taušan. U viziji govorimo o onome kako se vidimo u budućnosti, to jest stvaranju suvremenijeg, sigurnijeg i čišćeg prometa današnjice našim električnim vozilima. I želimo reći da se svaka zamisao može ostvariti, tako i naš uspjeh, i svakim pokretom smo sve bliže čišćoj budućnosti. U misiji se savjetujemo sa našim kupcima i želimo im pružiti najbolju vrijednost za novac kroz vrhunska vozila visoke kvalitete i podržavati njihov izbor vozila koji je manje štetan za okoliš. Naš asortiman sastoji se od tri linije proizvoda, a to su automobili hibridi, električna vozila i dodaci za sigurniju vožnju. Od automobila hibrida najprodavaniji je Renault Twingo koji ima najpovoljniji omjer cijene i kvalitete. Od električnih vozila najprodavaniji je Xiaomi MI kojeg najčešće kupuju mladi i zaposleni ljudi. A naši dodaci za sigurniju vožnju omogućit će vam lakše suočavanje sa nezgodama s kojima se možete naći na putu. To su zaštitna kaciga, dodatna baterija za električni bicikl i univerzalne Michelinove gume. Mi kao vježbenička tvrtka pripadamo drugoj skupini, a cilj održivog razvoja je svijet bez gladi. Sufinanciramo obradu zemljišta u suradnji sa Oikon tvrtkom koja je predvodnik u poslovima zaštite prirode. Sufinanciramo obradu neiskorištenog poljoprivrednog zemljišta u Hrvatskoj kojeg ima više od 400 tisuća hektara. Tako potičemo program Zaorimo hrvatska polja sa ciljem mobilizacije hrvatskog poljoprivrednog potencijala. Također, po svakom prodanom proizvodu doniramo 5 kuna za troškove distribucije namirnica koje donira Kaufland socijalno ugroženim obiteljima diljem Hrvatske. Te na koncu svega želimo suvremeniji, sigurniji i čišći promet današnjice tim, i samim time bit ćemo bliže čišćoj budućnosti. A kao pomoć u opskrbi doniranom hranom želimo smanjiti i napokon okončati glad u svijetu. Hvala na pažnji.